Kada govorimo o inkluzivnom vodstvu, zašto uvijek puno radimo na temi pristranosti? I kao prvo, što su to uopće pristranosti? Sad ću vam ja to ispričat, a usput ću vam nešto i nacrtat. Pristranosti su automatski obrasci donošenja odluka i mišljenja o svemu oko nas, na primjer o događajima, o ljudima i o načinu kako doživljavamo mi sami sebe. Da li su tako donesene misli i odluke točne? To je pitanje. Zato što su ipak zapravo donešene na osnovu nekih postojećih sadržaja našeg uma, znači nekih prethodnih iskustava, nekih naših uvjerenja, načina kako je naš um navikao vidjeti stvari. Znači, naše odluke i recimo percepcija nečega ispred nas ili čovjeka ispred nas ne moraju biti zapravo u vezi sa stvarnom istinom, na primjer sa realnim osobinama toga čovjeka kojeg gledamo. Uostalom i sami znate da naš um ima običaj selektivno primjećivati stvari, odnosno vidjeti ono što je navikao vidjeti. A da sad vidimo kako ova iluzija funkcionira.